Iako nas Božja riječ potiče da uvijek molimo, to ne znači da trebamo neprestano moliti za jednu specifičnu stvar. Ponekad nas Bog može navesti da prestanemo tražiti ono što neumorno želimo. Evo tri znaka koji upućuju na to. Prvi, jasno ne od Boga. Ako ste u molitvi prepoznali da vam Bog kaže ne, tada trebate prestati moliti za tu stvar. Ovo nije znak da Bog želi da ga nagovorite brojnim molitvama. Njegov odgovor temelji se na njegovoj milosti i savršenom vremenu, a ne na količini vaših molitvi. Vjerujte da njegovo ne dolazi iz brige za vaše dobro. Drugi znak je kad molitvena potreba postane idol. Ako nešto što tražite od Boga toliko dominira vašim srcem da postaje važnije od samog Boga, tada je vrijeme za preispitivanje svojih motiva. Naprimjer, želja za brakom može biti dobra, ali ako postane idol, potrebno je pokajanje. Ponekad idol može toliko proždirati naše srce da postajemo nesposobni usredotočiti se na bilo što ili bilo koga osim ove jedne stvari ili osobe koju želimo da nam Bog da. Bog možda želi da prestanete moliti za tu stvar dok ne postavite prioritete na ispravan način. Treći znak je kada je Bog već odgovorio. Ako ste dobili odgovor na molitvu, ali ga ne prihvaćate, to može biti znak da trebate prestati moliti za to. Naprimjer, ako molite za oprost, ali i dalje sumnjate u Božje milosrđe, trebate vjerovati Božjoj riječi. Isto vrijedi i za životne odluke. Ako su znakovi jasni, prestanite tražiti i djelujte. Ponekad je Bog već ispunio našu molbu, ali mi smo to propustili jer sve što radimo je da molimo umjesto da smo tražili znakove koje je već poslao. Zaključno, molitva je snažan alat, ali zahtjeva slušanje i povjerenje u Božju volju, čak i kada odgovor nije ono što očekujemo. On zna što je najbolje za vas i u njega se uvijek možete pouzdati. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite nam like ili komentar. Do sljedećeg, Bog vas sve blagoslovio.